Dobro vam večer i dobro nam došli. Večeras jedna posebna glazbena priča. Nazvali smo je Hrvatski glazbeni kalendar u ozračju tambure. A zašto smo večerašnji koncert nazvali upravo tako? Zato što je vrstan glazbenik Igor Savin zajedno sa svojim suradnicima odabrao 12 hrvatskih regija i za njih karakteristične narodne napjeve. U suvremenim obradama odabrani aranžeri provešće nas nesvakidašnjim kalendarom uz osebujno zvukovlje tamburaškog orkestra, ženskih vokala, arhaičnih udaraljki i modernog instrumentarija. Dakle, riječ je o osuvremenjenoj tradiciji. Glazbom će nas naravno oplemeniti naši domaćini, tamburaški orkestar Hrvatske radio televizije i njihov šef dirigent Siniša Leopold. A na scenu će nam sada doći i glavni lik ove glazbene priče, Igor Savin. Dakle, vrijeme je za početak Hrvatskog glazbenog kalendara u ozračju tambure. Prva će nas stranica toga kalendara povesti u liku. Maestro?
Ružica sam bila, ružica već na ružica već na nisam ti jako lop, tomu nikaj kriva. Nego moja majka ka v zemlji počiva. Poslušala danas za tu radost ne bi bila znala. To črleno cvetje. Zove Maro, zove, zove Maro, zove. Na večerju
Thank you.